dan, Noka Pale, Street Crane na YouTube, na Face, na Instagram i na TikTok. Ako možete lajka, preplaci, ako možete neku kunu donirati da pomognemo ljudima za Božić. Evo i opet smo tu došli iz probusa, gdje ćemo sve snimati dok ne naprave kućicu koja je trebala već prije 10 godina biti. Za djecu, za kišu, za bus. Znači tu nema, bitno da je neko trpnu lovu, ravnatelj, krivim ravnatelja i predsjednicu Retkovca. Šta ne rade pritisak prema gradu Zagrebu, da, jer grad Zagreb možda ne zna da nema kućica, a ravnatelj, jer to je dječji bus, ravnateljeva dužnost i predsjednice Retkovca je dužnost da obavijeste grad Zagreb da postave kućicu. To je već 10 godina, znači neko tu se pravi mutav ili nekom je u korist drpnuo lovu, nekom je u korist, a ja ću svaki dan snimat i pokazivati njihovu sramotu, koliko se brini o vašem djecu, dok mene roditelji zove da to ja snimam. I svaki dan me zove roditelji da snimam i sve to da budem uporan, jer bitje tome, jer oni su dužni da plate, oni su dužni da brinu za djecu dok su u školu. To je ko od posla kad idete doma, vi ste zaštićeni još sat vremena, a niste na poslu, a zaštićeni ste još sat vremena. Eto, ja vas sve obavijestim, evo ispred škole Retkovac. Sramota za djecu da se ne brine. Nema veze, ja ću umre za te djecu, vrate mjene. Kako su nekad umirali ljudi 90-ima za mene, tako ću ja umirati u ovo vrijeme za njih. Znači, 30 godina poslije ja ću umirati za njih, eto. Moje je dužnost da se borim za djecu tu i neću se predati dok ne naprave, a znaš šta je problem? Njima je sramota sada da naprave. Zašto? Jer došao čovjek bez škole koji nema dva razreda škole da im radi zakone koje oni greše. Tako je bilo i za gol. Znači njima sad njih boli kako čovjek bez škole radi njima pravila. E pa zato ja bez škole, zato znam ulicu. A ulica je najjača škola. Zato ja hoću vam reći, znači nećemo se prijati dok ne postave kućicu za bus za djeca, ne kisnu i sve. Svaki dan ću snimat, ima da posjediju s ti ljudi sa fakultetom. Znači eto, njihov fakultet koliko znači da djecu ne, ništa ne brini za djecu. Pozdrav svima od srca.